Danas sam poželio klub sa lijepim slikama da se ne mučim puno. Pa sam se od dva najaktivnija kluba u zadnje vrijeme odlučio za NK Glavice, part 133. Klub iz Dalmatinske Zagore trenutno se nalazi na 5. mjestu druge ŽNL NSŽSD. Bože dragi. Iduća utakmica je prava domaćica protiv Mosora iz Žrnovnice. A kako izgleda teren na kojima će se odigrati ta utakmica? Lijepi prirodni travnjak sa betonskim klupama za rezerve, sa tribinama u bojama kluba za one prave nogometne obožavatelje. Klubu pomažu svi navijači kada je to potrebno, pa tako su nedavno obnavljali i farbali iste te klupe za rezerve i ogradu. Da se malo to sve obnovi, ma zašto ne? Zajednica je uvijek top. Svakako lijepo mjesto za razvoj mladih igrača. Grb kluba je okruglog oblika, veoma hrvatstven, ja bih rekao. Na vanjskom prstenu imamo ime kluba i godinu osnutka, dok unutar toga imamo kockice i nogometnu loptu. Sve boje su klasično hrvatske, ali sve izgleda jako skladno i lijepo. Dres kluba je marke Joma, crveno-bijelo tamno-plavi dres. Sponzor na dresu im je poznata kladionica i zapravo nakon toga se ništa više ne dešava na ovome dresu, ali svakako nije dosadan, tako da bom je lijepo. Moram jako pohvaliti Facebook stranicu koja je izuzetno ažurna i imaju napokon svoje slike. Nisam se uopće morao mučiti da bi našao materijale. Neko se ovdje očito bavi fotkama ozbiljno, jer to što sam našao su čuda, fakat. Nisam sve stigao ni staviti u video. Svaka čast kogod da vodi društvene mreže kluba, ovo je vođenje za primjer. Hvala ekipi iz Glavice koja dominira u zadnje vrijeme u mojim komentarima, to je primjer za sve. Jako puno vas piše i želi svoj klub, ali dosta vas ne prati, tako da ne možemo to tako staviti. Zato deni svoj klub zaprati pa da vidimo, ajde.